Usko grlo i potencijalno opasna pozicija bila je na prostoru sjeverne Dalmacije i Velebita. Činjenica da se tada od Zadra do Zagreba redovitom autobusnom linijom i uz puno sreće putovalo minimalno 7,5 sati pokazuje težinu situacije. Uz to planinska satnija iz Starigrada sa snagama od ukupno oko 250 branitelja fizički nije bila u stanju pokriti i kontrolirati čitav prostor Velebita. Tako je prostor između Nacionalnog parka Paklenice i vrha Visočice, koji se nalazi iznad Gospića i ceste Gospić-Karlobag, dijela prometnog koridora kojim su Dalmacija i Hercegovina spojeni s Hrvatskom, bio prazan i nekontroliran. Pokrenuta je operacija Poskok 1 i 2 s ciljem zauzimanja Velebita i stavljanja pod potpunu kontrolu ove pokazat će se strateški ključne planine. Tako da je cijela obrana tog pravca u tom momentu od Masleničkog mosta prema vrhu Velebita, znači do Ličkog bojišta zapravo pala na leđa boraca planinske satnije iz Starigrada. I kasnijim jednostavno operativnim izviđanjima došli smo do informacija da prikupljenim saznanjima da neprijateljske snage često ulaze na područje Velebita upravo iz tih razloga da bi prema nekim informacijama da su čak spustili se i do mora i kupali se, da ne kažem drugačije. Dakle, dobili smo zapovjed koja je bila vrlo tajna, donesena na nivou glavnog stožera i Ministarstva unutarnjih poslova, za koju nitko nije znao do dolaska u Gospić. Nismo znali što ćemo raditi. Tada nam je svima saopćeno da ćemo krenuti prema Visočici u dubinu neprijateljskog teritorija, gdje je specijalna jedinica policije Rijeka zajedno sa specijalnom jedinicom policije iz Gospića Tigar i RIS iz Kutine, gdje smo osvojili vrh Visočice. Sam Poskok 1, Poskok 2 je vrlo složena operacija, u stvari složena je zbog konfiguracije tla, a to je Velebit, i zbog nadmorske visine i uvjeta koji tamo vladaju, tako da uz neprijateljsko djelovanje imali smo i vrijeme koje je bilo protiv nas. Tako da jednostavno nismo bili pripremljeni za takve klimatske uvjete. Bilo je jako teško, znači od tih 28 dana, 26 dana vi u biti se niste stigli osušiti. Brzom vremenu dolazimo na određene pozicije i gdje imamo zadaću naravno održati položaj na Velebitu, jer povijesno je gledano tko drži Velebit, drži i Hrvatsku. Tako da velim, bez obzira na te promjene vremena i kiša i snijeg i vjetar i oluje, nije nam to predstavljalo neki problem jer je velim motivacija bila ogromna. Nailazilo se na njihove grupe koje su isto tako bile u izviđanju. Koliko smo se mi iznenadili što smo gledali njih, toliko su se oni vjerojatno iznenadili kad su gledali nas. Normalno došlo je odmah do unakrsnog otvaranja vatre. Normalno, prilagodite se terenu, normalno, ako je teren šuma, ako je gustiš, ne možete se po vidu ako ne vidite. Čistina je druga stvar kad vi nekoga vidite. Znači uvijek je ta reakcija da reagirate na neki šum, da li je to šum čovjeka ili šum životinja, uvijek morate reagirati, uvijek ste uvježbani, znači ekipa koja ide da prirodno reagira i štitite jedan drugog. Imali smo te bliske susrete. Naravno, mi smo što dublje i dublje napredovali, zauzimali te velebitske visove, bili smo čvršći, bili smo jači. Nekim uvjetima na Visočici, u noćnim uvjetima kad su nam specijalci zapalili 4 vatre da ne bi sletjeli i provali u uvjetima u kojima se možda i po danu ne bi odlučili sletjeti, samo da čovjeka spasimo. Danas taj čovjek živ i zdrav. Odmah u 8. mjesecu su bila velika borbena djelovanja gdje su bile i prve žrtve, tako evo i zapovjednik riječke jedinice Jakominić je poginuo u zasjedi, upravo smo i mi zamijenili Rijeku. Ljudi iz satnije, Starigrad, planinske satnije bili su goštaci, domorodci. I specijalnoj policiji, a ni gardijskim brigadama nije bio problem ratovanje. Ali uopće priprema u takvim planinskim, zimskim uvjetima, to im je bio veći problem. Leti se po danu i u nekim uvjetima noći, kad je dobra vidljivost, kad nema vjetra, nema magle. Ko ne razumije zrakoplovstvo, koliko se kuži, shvatit će odmah. Ko ne razumije zrakoplovstvo, teško je objasniti da se ne može poletiti zbog jakog vjetra. U sastavu te satnije mi smo imali preko 250 ljudi i preko 60 konja, što mazgi, mula,
što bosanskih brdskih konja, znači koji su nama radili tu jednu opskrbu i znači sigurnost bilo u tim ratnim djelovanjima, a bilo znači u logistici koja je potrebna, municija, hrana i oprema i sve što nam je trebalo. Mi smo imali gore na Velebitu 12 baza. Te baze nisu bile blizu jedna drugoj, nek su bile dosta udaljene. Mislim da je bila između baze 2-3 km. I mi smo imali rad u smjenama koji se nije prekidal niti nakon 8 sati, niti nakon 12, nego nakon 24 sata. Ljudi su se mijenjali i mi smo na taj način kontrolirali i držali ih stalno pod nekim pritiskom. Preuzimanje nadzora nad Velebitom i osiguranje prometnih koridora nije bilo dovoljno. Slijedom pregovora pokušavalo se osigurati prometno povezivanje Hrvatske Jadranskom magistralom preko Novigradskog ždrila, no svi ti pokušaji su bili bezuspješni. To je dovelo do planiranja i provođenja operacije Gusar, napadnog dijela operacije danas poznate kao Maslenica. Već prije provođenja operacije na prostoru Velebita potkraj 1991. i Brda Križ iznad Zadra 1992. odrađena su napadna djelovanja koja će definirati početne pozicije za provođenje same operacije. Tijekom akcije 16.12. naime ta akcija je tada u zapovjedništvu samostalnog bataljona Stari Grad isplanirana, gdje je trebalo sa velikim pridodatim snagama iskoristiti tu povoljnost što Srbi s prostora Jesenica nisu ušli u Velebit. 16.12. smo imali jednu ograničenu akciju na području Velebita isto, gdje je isto sudjelovao uz našu postrojbu, sudjelovala je i Lička satnija, sudjelovala je specijalna policija tada iz Zadra. Mi smo akciju izveli na osnovna ustrojstvena formacija je bila bataljun tad, jer je dodana bila satnija iz Jasenica i satnija Ban Jelačić iz Zagorja, gdje okosnicu činili su ljudi iz Bistre i okolnih mjesta. Organizirali smo, prikupili smo nešto drugih sredstava, neki minobacač i neki top. To je bilo sve slabo, ali smo pokazali na neki način zube neprijatelju da možemo i mi djelovati napadno. To je bilo vrijeme čistog fanatizma i sa onim sredstvima koji smo imali smo ambiciju napasti Srbe na prostoru Male Bobije i na prostoru Jesenica. Prema staroj cesti Aleskoj i tad smo bili na predjelu zvanom Staza. Taj napad je trajao 1-2 dana, desile se neke nepredviđene okolnosti. Naime, kad smo krenuli na naše krajnje točke, a to su Stolove Grede, sa prostora Svetog Roka naišla je kolona srpskih časnika i vojnika i tada je došlo do razmjene vatre, pri čemu su oni likvidirani. Oni su naišli u Kampanjoli i tad su njihovi ti oficiri poginuli kod mjesta Baćin Stolac. Kad su na nas stigli oklopno te mehanizirane neprijateljske snage, da onda je teško bilo utvrditi se. Tijekom sutrašnjeg dana započeo izrazito jak napad iz dva smjera, jedan iz Svetog Roka snage Gračačke brigade, a druge sa juga snage Obrovačke brigade, jer smo imali jednostavno dovoljno sredstava, a i smatrali smo da ga ne bi mogli ni zadržati. Jer bi bilo određene žrtve, vjerovatno sigurno posle, a ne bih mogli zadržati te postojeće položaje. Navodno je bio najugroženiji tog trenutka da padne Gospić i mi smo tada imali tu jednu, pa po meni mislim da je na kraju krajeva i vrlo uspješnu akciju koja je ispunila svoj cilj. Jer posle tog slučaja razvučene su im snage i oni više nikad jako nisu mogli napasti Gospić. Dijelom zadržali na pozicijama Velebita i iza te akcije. Kota Križ je dominantni vrh iznad samoga Zadra i neposredno iznad Jadranske magistrale. Ondje je bila dobro utvrđena radarska postaja. Tu je Hrvatska imala najtanji kopneni teritorij pod kontrolom jer su se padine s ovog brda spuštale u more. Neposredno oslobađanje ove pozicije izvršeno je od 17. do 23. svibnja 1992. u operaciji Jaguar. Oni iz brda Križ su mogli tući svaki prozor u gradu kojeg su htjeli. Svaki prozor. Toliko su imali vidne točke. Ta artiljerijska dugo, oni su imali izuzetno dobro izrađene te rampe koje su još od bivše vojske, bivše JNA, i oni su sa ti rampi imali strašno veliku tehniku i oni su odatle mogli jednostavno fingirati svaki dio gdje će pogoditi i kako će pogoditi. Tako da operacija Jaguar praktično nije tekla jedan dan, nego ta operacija je trajala malo duže, počela od okruženja. Operacija Jaguar se planirala 3 mjeseca. Osobno sam planirao i pripremao operaciju sa
zapovjednikom bojne Vitanovića Ivana. Shvatio sam da direktnim napadom na Križ da bi mi tu dosta izginulo ljudi, onda sam došao do zaključka da im je najbolje blokirati prometnicu, blokirati onda Križ, tući po Križu i jednostavno, znači, dozvoliti njihovim snagama prodor prema Križu, Križ držati u obruču i oni će se na dan, 2, 3 morati predati. Hrvatske snage su tijekom 1991. i 1992. preuzimale kontrolu nad prostorom tako da su minirali cestovni pravac od Babinduba i natjerali neprijatelja na korištenje jedinog dostupnog cestovnog prolaza, a to je makadamski put kroz Bibinjsko polje. S istočne strane zauzet je vrh na poziciji Sveti Martin bez borbe jer je bio pod artiljerijskim nadzorom s okolnih vrhova oko Debeljaka. Ubacivanje izvidnika i diverzije po bokovima dovele su do toga da neprijatelj minskim poljem štitio samu prometnicu, a smjenu i logistiku je organizirao u koloni uz oklopno osiguranje. Plan je bio da mi sa sukošanske strane uz polje ispod brda Križ dođemo najbliže što možemo njihovoj cesti. I bio je jedan put koji smo mi uspjeli razminirati i prišli smo na nekih 100 metara do puta. Tank, 4 kamiona i BOV, to borbeno oklopno vozilo. I naš je zadatak bio konkretan, mi smo išli u 2 navrata. Naš je konkretan zadatak bio uništiti im odstupnicu da se ne mogu vratiti. Satnija Bibinje drži kompletnu južnu stranu i zapadnu stranu brda Križ i ne daje im da upotrijebe svoje trocijevce i četvrcijevce i minobacače u trenu kada bude pucano na kolonu koja je treba na kolonu smjene. Vitanović je dao znak sa zoljom koji je opalio prema tenku, s druge strane, sa bibinjske strane polja. On je opalio u tenk, normalno da tenku zolja ne može ništa, onda sam ja djelovao sa Milanom. Ja sam osobno zapovjedao otvaranje vatre, tako da smo tada po prvi puta sa Svetog Martina upotrijebili i raketno oružje Milan s kojim smo gađali tenk. Mi smo uspjeli uništiti taj tank i mi smo naš zadatak napravili. Mi smo zaustavili kolonu koju jednostavno je stala na putu, koja nije mogla ni lijevo ni desno, nije znala di se nalaze, di su mine, di ovo. I onda... Dečka koji je bio na Dvocijevcu, koji je ne da je šarao po pješaštvu doli, nego stvarno bez prekida je borbeno djelovao do kraja akcije. Znači, tu smo ih uspjeli rastirati smjenu, BOV je eksplodira, cijelo dno mu se odvojila, kupola odletla u zrak. I na Križu je još sutradan, znači u ponedjeljak, to je bila smjena nedjelja, u ponedjeljak sam gađa tank za izvlačenje 3 puta sam ga pogodio i ipak je uspio pobići, uspio sam doznati da taj koji je vozio tank za izvlačenje poslije odlikovan u Benkusu. Dao sam mogućnost da neprijatelj izvuče svoje snage ili bilo ranjeni mrtvi i sad sam rekao ovako, od sada postaje ratno stanje, mi ili oni, nema više, kogod krene, uništavamo. Tu noć odmah došli i uništili smo one ostatke kamiona, ostatke tenka, jednostavno da ne bi oni pokušali to izvući. Ostala je mehanizacija, a polje je kao tako bilo minirano, oni su ga sami minirali, pristup svom putu. A sad su im ta vozila bila na putu, oni su ju mogli maknuti, ali je bila opasnost, znači, od strane Martina, od strane Maljutkaša, od strane bestrzajnog, znači, ljudi iz Dračevca sa bestrzajnim topom. Već je prije oslobađanja brda Križ iz bestrzajnog topa od 80 mm pogodili smo njihovo skladište municije. Kolona koja je krenula u smjenu zaustavljena je u samom Bibinjskom polju i uništena žestokom vatrom hrvatskih branitelja. Razbijene su snage u odstupnici, a sama pozicija neprijateljskih snaga u uporištu Križ stavljena je u okruženje. Za to vrijeme neprijatelj pokušava pripremiti snage za protuudar, no ključna točka je takozvana Martićeva magistrala kojom doprema nove snage. Hrvatske snage djeluju usklađeno. Divizion topnički 112. brigade, koji je već tada bio iskusna i respektabilna sila. Sa haubicom 203 držali smo, znači, tu crtu tamo, sa haubicama 105 Martiću magistralu, Gornji Zemunik, Smoković,
a sa 122 samohodkom, pošto je onoga kružno djelovanje po cijelom prostoru gdje god se ukazala prilika. I ovo što je bilo u dometu, znači haubica, ziseva i minobacača. 3 tenka su bile u Suhvarima i tad smo dobili zadatak da u akciji Jaguar bude naš zadatak osposobiti, jer smo bili dosta, ta cesta se vidla s naše strane iz Suhvara. I išao jednom klasom, izašao je njihov BP. M84 na Marčevu magistrali i tuka je po nama, i to žestoko. I klaso je bio u tenku i on je opalio granatu. Sa kumulativnom granatom pogodio sam sredinu vozila koje se 2 puta okrenilo i zapalilo. I stvarno smo tada nevjerovatno igrom slučaja i već svojim snagama i znanjem zapriječili dosta neprijateljskih snaga da se mogu krenuti prema gori, jer ta cesta je jedan čak autobus. Koga je pogodio, ne znam, ja, Buconić ili oba dva, ne znam. Nekoliko tih raznih akcija smo napravili da jednostavno nisu mogli dovući snage koji su planirali preko te Marčeve magistrale koja je išla kroz Smoković dalje prema Zemuniku. Kasnije su dolazili, znači, u smjenu Denis Bračić i ekipa izviđača iz Dračevca i sam križ i ulaz križ, znači Dinko Denona i tako dalje, sam ulazak na križ je uslijedio u tom noćnom periodu, već u onom poznatom scenariju gdje su oni bili uvjereni da su opkoljeni s ne znam koliko snaga. Ne? I tu smo imali to naše moćno oružje MGL koje smo mi njih zasipali 2 dana i 2 noći, a oni nisu znali odakle to dolazi. I zadnji taj dan predoslije je jedan njihov vojnik koji je dao, to moram iskreno reći, dao nam je jako povoljne informacije, da mi je on rekao točno koliko ima ljudi na križu, kako je stanje, da je totalno raspašao kod njih, kojim snagama računaju, ali mi je rekao također da ima jedna grupa ekstremnih četnika koji su bili u Škabrnji, koji se neće lako predati, da će biti prijetnja i nama i njihovim snagama. Oko tog brda križ jedna neizvjesnost je bila što su pregovori ti trajali. Vitanović je s njima stvarno dugo pregovara, nije želio nikakve žrtve. Oni su se predali s tim da smo mi njih u dogovoru s te mirnim putom ispratili na pola puta do Bavinduba. S tim da su odmah nakon njihovog napuštanja oni su probali neki mali blic napad sa par tenkova iz pravca aerobaze Zemunik, znači vojnog aerodroma Zemunik, ali to je jako brzo odbijeno, tako da... Apsolutno brdo križ je takva točka sa koje se moglo sve vidjeti šta neprijatelj planira. I kad vi vidite šta neprijatelj planira, lako je onda donašati određene zaključke, što poduzeti da bi ga omogućili njegovim planiranjima. Tvrdim da je operacija Jaguar ne samo što je kvalitetna uvertira operacije Maslenice, ali svako da se lakše moglo krenuti u operaciju Maslenice. Krenule su pripreme za izvođenje same operacije Maslenica, odnosno njezinog napadnog dijela pod nazivom Gusar. Pripadnici izvidničke satnije 4. gardijske brigade bili su sa domaćim ljudima dan prije toga u izviđanju. Izviđanje je obavljeno uspješno, znači izviđanje je išlo iz pravca Rupalj, selo Kašić. Drugi dan je napravljeno zapovjedno izviđanje koje su napravili ti pripadnici 4. brigade bez domaćih ljudi i dogodila se nesreća ispod Kašičkog groblja gdje je od jedne odskočne mine bilo 2 mrtva i jako puno ranjenih. Dolazi do odgode same akcije koja se pokreće 22. siječnja 1993. Na Velebitu je specijalna policija imala zadaću zauzeti položaje na širem prostoru oko Alana, predjelu Kraljičinih vrata, Tulove grede, Veliku i Malu Bobiju. Pa to je bilo sve dogovoreno dan prije akcije na sastanku zapovjednika. Normalno imali smo te karte gdje smo označili te pozicije. I dakle išli smo djelatnici specijalne jedinice policije Šibensko-kninske, Varaždinske i Zadarske. Znači, mi smo se spustili dole u podnožje, cijelo vrijeme su oni po nama djelovali, što pješačkim, što minobacačkim djelovanjem. Znači, prilikom toga, ono što je rečeno je ranije naš zapovjednik, on je i dalje s nama ostal. Dolazak pucnjava po nama iz teškog oružja, minobacači kad vas pokriju, sigurno nije lako, teško je.
tražija se svaki zaklon, na primjer, padale su granate, čim se malo podiga, tukli su nas iz PKT-a. Gledajte, mi smo prvi dan smo imali neuspjeh gdje je nas 300 se vratilo nazad, tu u biti nas je nekakvih 10 neprijateljskih vojnika nas je držalo dugo pod vatrom i u biti su nas poklopile artiljerija i morali smo se vratiti nazad. Imali smo nas ko na dlanu dole u toj dolini. Izvlačili smo 3-4 sata smo se mi odatle izvlačili. Nakon toga se spuštamo gdje je sada odmorište Marune. Bila je već noć i ujutro kad se razdanilo zauzeli smo malu i veliku Bobiju. Prilikom dolaska na samu Maslenicu put 12 sati smo imali pješačenja do male i velike Bobije, došli smo u toku noći. Gdje je neprijatelj već napustio položaje i ušli smo u njihove položaje. S tim da su oni se povukli do tvornice Glinice i odatle nas je neprestano tukli tenkovi i minobacači. Sjećam se naziva, slušali smo i na vezu Ciko 1, Ciko 2, Ciko 3, znači koji su nas skoro 5-6 dana neprestano tukli svojim artiljerijom. A naša konkretna zadaća je bila da zajedno sa antiterorističkom jedinicom Lučko ovladamo područje Kralječinih vrata, to je taj dio Tulovih greda, Alanac. Pa ja mislim da je bilo ni daleko teže prepješačiti nego se boriti. Tu je bio taj jedan kontakt pješadijskog napada, isto tako cijelo to vrijeme nas je pratio i topnički napad na nas, s time da nisu pogađale naše položaje, bili su udaljeni kako 400-500 metara granate koje su padale. Nakon toga kad smo zaustavljeni smo zauzeli smo komunikaciju tu one stare ceste. Nakon 2 dana su dečki iz Splita, znači specijalna policija Split, BAT, oni su probili taj dio Tulovih greda, bili su na Velikoj Bobiji i probili su taj dio. Momak koji je vodio tu operaciju, njegov brat je, zove se dečko Ivan Glavota, njegov je brat taj dan poginio tu negdje u Paljuvu i Lukašiću baš kao pripadnik 4. brigade. I bila je strahovita magla i u biti kad su oni to su napravili, taj dio je, kad je pukla linija, onda je išlo glatko, mi smo išli na drugu stranu i onda se to uspostavilo Tulove grede, Kraljična vrata, Rujno, Golić mali, Golić veliki, Opaljenik, Ivine Vodice. Znači, prilikom dolaska na poziciju Tulove grede, tu smo zatekli vozila od neprijateljskih snaga koje smo upali, odvezli smo dole niže gdje smo mi držali položaj, znači koja su bila puna municije. To smo iskoristili protiv njih. Skoro pobli mi sa svojima, jer su jedni su ošli kraj nas, mi smo zaostali i oni su zarobili njihova vozila. Kad se razišlo magla i to, mi dole gledati kad ono na kraju naši. Svu logistiku koja je potrebna za Velebicu nosile naše podgorske mazge. To je bilo prosto nevjerovatno po kojim uslovima su ljudi, naša vojska vozila tu municiju na Velebiti. Znači pri satniji je bilo ljudi koji jednostavno se bavije sa opskrbom postrojbi na cijelom Velebitu. I ti ljudi su nam bili tad u tom trenutku od velike važnosti, imali su određene svoje nekakve konje na kojima su nam vozili gore hranu i u biti su nas oni upućivali kuda nam je lakše, kuda nam je bolje, kud su te staze kozije i u biti di koji stanovi imaju. Jer Velebit je jako lijepa planina, ali je surova. To je planina koja je teža za održati sami život tamo nego neprijatelj. Jedan od glavnih pravaca napada izvodila je 112. taktička skupina na pravcu Modrić-Jasenice-Obrovac. Osnovni cilj ovog pravca je bio oslobađanje i osiguranje prostora Novigradskog ždrila gdje je bio srušen most. Naše pješaštvo je nastupalo iz 2 smjera. Jednim smjerom Modrić-Rovanjska, Maslenica, a drugi smjer Modrić, Božići i Bužanjići. Rano u zoru krenuli smo iz zaseoka Modrić prema Rovanjskoj kako bimo izvršili podilaženje neprijatelju. Odmah smo mi ušli u Rovanjsku. Tu smo bili izloženi
Mi smo ušli smo već u kući, bili smo izloženi snajperskoj vatri sa Dračevca. Mi smo bili tu razdijeljeni u dvije skupine. Jedna skupina u kojoj sam ja bio imala je zadaću sa snagama, specijalnim snagama glavnog stožera i smjera Velebita spustiti se i osjeći Jesenice. Krenuli smo pješački s tim da smo imali samo jedno oklopno vozilo koje je odmah nastradalo na prvom minskom polju. Umberto Peša je bio zapovjednik na samohodki 122 mm iz našeg diviziona i ta samohotka i njena posluga su odigrale veliku ulogu neposrednog djelovanja po strašnoj utvrdi iznad Rovanjske po nasipu. Kad bi krenuli rafali sa nasipa, mi bi se bacali na tlo i... Mi nismo mogli ni naprijed nazad, više bili smo osjećeni za ući naprijed jer više fizički nismo mogli, jer bio je brisani prostor na nekih 150 metara prema njima, znači uzbrdica koja jednostavno i minsko polje, a nazad nismo imali kud. Oni su nas ubijali vatru. Uspijemo uhvatiti komunikaciju, odnosno vezu protivnika i to baš u trenutku kad su tražili pomoć na način da je, zaključili smo da se radi o poziciji nasip iznad Rovanjske, koju smo držali pod paljbom, gdje traži od nadređenoga da savjet kuda da bježi, kuda da bežim. Znači u nasipe skroz uz most desno i tako smo počeli napadaj iz desnog boka smo počeli čistiti te njihove. Utvrđeni su bili strašno da im topnička granata nisu mogli apsolutno ništa. Oslobođeno je 24. negdje oko 11:30, 11:45, oslobođen je i Dračevac, i Maslenički most, Maslenica, i negdje oko 1 sat u borbu se uključuju i 2 tenka od 6. gardijske brigade. Što se tiče pješačkog dijela, 112 operativna grupa jako dobro uradila, odnosno gospodin Maksan koji je tada bio zapovjednik te. Prvo, zarobljavanje velike skupine, drugo, osvajanje određenih kota. Međutim, ono što je bilo težišno, taj pravac, tamo komunikacija, tvornica, Glinica, Jasenice, asfalt, oni nisu imali snaga. Zato Srbi su imali napad tenkovima i tu je spas donijela 6. gardijska brigada, odnosno njihovi tenkovi. To je bila razna negdje 2 pješačke satnije, ali je bila popunjena prekaljenim vojnicima, znači to su bili ljudi koji su došli iz postrojbi, pričuvni, iz policije i iz ne znam čega, plus ne znam naša dva tenka. Tenkovi su išli cestom za Rovanjsku i na glavnom pravcu napada. A mi smo išli lijevo tenkova, dakle sasvim ispod Velebita, mi smo išli njima iza leđa, stalno zalazili iza leđa. Osnovna ideja je bila obuhvatom dovesti položaje neprijatelja u Jasenicama u poluokruženje, a glavnim pravcem, uz potporu oklopa, potiskivati i osloboditi Jasenice, gdje bi se spojile snage s glavnog i pomoćnog pravca i krenule naprijed u gonjenje neprijatelja. Sam napad je tijekao na sljedeći način da smo u jutarnjim satima spojili se sa snagama 9. gardijske brigade, tada 6. brigade. Od zapovjednika našega Ive Devčića, tada krećemo u sastavu sa 112. brigadom, od dijelovima 112. brigade, pješaštvo. Bila su u igri 2 do 3 tenka, a iza tenkova bila je protuzračna obrana koja je pratila tenkove. Cilj nam je bio doći do Maruna i do Glinice, znači drugi dan. I mi smo dapače to izvršili, ne baš lako, išli smo, onda smo naišli na neprijateljske tenkove. Pojavio mi se jedan tenk na jeseničkom području kojeg sam uočio, znači sa svog mjesta promatranja. Djelovali smo isto po njemu haubicama 105 iz Selina, kojima je to bilo praktično na 11 km, gotovo na krajnjem dometu. Mislim da je ne sami metar od tenka pa... A tenk je izvukla 6. gardijska brigada, su došli s drugim tenkom pa su ga izvukli jer samo bija nasuka na jednu hrpu odbačenog asfalta. Koje smo pregledali i automatski ga preuzeli jer je bio prački pun streljiva. Potpuno operativno spreman, znači, za daljnju borbu. Pozvali smo drugu posadu iz Gospića i nastavilo se dalje. Maljutke su preko nas tukli naše tenkove i stvarno su dečki odradili što se tiče oklopa odlično. Izbjegavali su te maljutke, nijedna nije pogodila na naš tenk.
Tu smo mi bili 2 dana i onda smo još zauzeli jedno selo navečer, ali to je bilo već napušteno, a tu je bila jedna grupa četnička, tako da je bila jedna grupa tih četnika, ali nije ih bilo, mi smo to uveče zauzeli, ja mislim i sutra dan smo već bili u povratku i onda smo utvrdili linije. Postoje sada razne teorije, je topništvo učinilo više, manje, dakle svi smo mi nešto u jednom zajedničkom djelovanju. Zajedničkim djelovanjem 9. gardijske brigade i taktičkih skupina 112. brigade uspjelo se odraditi zadane ciljeve na Podvelebitskom smjeru. Glavni i najteži pravac djelovanja bio je 4. gardijske brigade. Kako bi potisnula neprijatelja s Jadranske magistrale, 4. gardijska brigada je imala zadaću djelovanja na pravcima Podgradina, Paljuv, Novigrad i Pridraga, a drugim pravcem Islam Latinski, Islam Grčki, Kašić, Smilčić. Djelovanje je pokrenuto iz više pravaca gdje je koncentrirana cjelokupna oklopna efektiva upotrijebljena prvih dana akcije.